Ostaje rog bez uja, barba. Novi Vidnodolski, Klapa Vinčace. Dragi posjetitelji, dragi gledatelji Hrvatske televizije, eto i večeras smo se mogli uvjeriti zašto je UNESCO u svoj registar zaštićene nematerijalne kulturne baštine 2012. godine uvrstio dalmatinsku klapsku pismu. Ima tome zaista razloga i zato još jedan veliki pljesak za sve klape sudionice završne večeri. Otpjevali su najbolje što su znali i umjeli, eto usprkos putu i vrućini, ali... Čuli smo svih 10 klapa koji su izborili pravo nastupa na samoj završnici večeras ovdje na 51. festivalu Dalmatinskih klapa u Omišu, a vjerujem da s nestrpljenjem očekujete i ocjenu